Gradonačelnik grada Čaz Medinko Pirak je potpisao ugovore sa predstavnicima udruga koje se financiraju iz proračuna grada Čazme i koje su se prijavile na natječaj grada Čazme raspisan početkom godine. Danas sveukupno imamo 26 ugovora u vrijednosti od 47.550 eura, to je 10.000 eura, reći ću više nego što je to bilo lani. Ali nije to sve, dakle, grad kao takav ima jako puno udruga, vi ste samo, ajmo reći, dio. I one druge tematske udruge od vatrogasaca, sportaša, su također udruge naših građana. Sveukupno za udruge ove godine ćemo izdvojiti 225.000 eura. Znači, danas govorimo o 47.000 eura za evo vašu grupu udruga, a inače znači sveukupno tu su i sportaši i vatrogasci, udruge iz kulture. Jedna od udruga koja je ove godine prvi puta dobila sredstva iz gradskog proračuna je orijentacijski klub Vihor iz Zagreba, čija je članica doktorica Bojana Nikolić. Kao dugogodišnja zaljubljenica u orijentacijski sport, odlučila sam da smatram da bi trebalo svima što više prikazati i objasniti o tom našem sportu, i tako da već nekoliko godina sudjelujemo u jednoj svjetskoj inicijativi Svjetski dan orijentacije, i tada u dogovoru sa osnovnom školom prikažem djeci orijentacijski sport i malo provježbamo i naučim ih i podučim ih. Tako da sam zbog toga ove godine prijavila naš klub, tražila sam sredstva da omogućimo djeci da još više upoznaju neke stvari, da im odštampamo karte koje će moći onda dobiti u trajno vlasništvo, jer do sad smo ih malo reciklirali, nismo imali baš dovoljno sredstava, malo opremu da zanovimo, tako da možemo više planirati akcije. Možda jednog dana uspijemo organizirati nekakvo orijentacijsko natjecanje školsko, jer to je isto nešto što je novo dosta u Hrvatskoj od ove godine da kreće školska liga, orijentacijsko natjecanje u orijentacijskom trčanju za škole, što je nevezano uz naše uz naše lige i naše natjecanje, tako da eto, ja se nadam da je ovo tek početak, da ću u budućnosti moći još više računati na potporu grada i naravno na susretljivost škole, ravnateljice i nastavnika koji rade u školi. Sredstva su dobile i braniteljske udruge, u ime kojih se obratio predsjednik kluba 2/105 Ivica Bok. Ja se zahvaljujem gradu Čazmi na ovom ugovoru sa financiranju. Kao i do sadašnjih godina, mi smo evo grad Čazma sa gradonačelnikom puno pomaže, ali evo ja se moram pohvaliti i moram pohvaliti grad Čazmu. Ove godine mi smo sa gradom Čazmom potpisali ugovor o korištenju braniteljskog doma ovdje na prostoru grada Čazme. To je jedan veliki objekat, prelijep objekat, mi smo potpisali, znači bio natječaj, potpisali smo ugovor o korištenju i imamo partnerski ugovor sa udrugom HVIDRA Čazma i udrugom policije Pakrac Lipik, podružnica Čazma. Znači, mi smo partneri u korištenju tog objekta. No, ono što je taj objekat krasi, jedna velika dvorana, jedna velika sala, i ja evo preporučujem svim udrugama sa područja grada Čazme da nam se jave ko će htjeti koristiti tu salu. Mi branitelji koristimo evo već znači 2 mjeseca, ali evo kogod treba nek se javi, grad Čazma nam je to ustupila. Naravno, mi branitelji smo takva populacija, sastajemo se često, ali evo, prostor se može koristiti. Još jednom, hvala gradu Čazmi, gradonačelniku i njegovim djelatnicama. Hvala vam još jednom. Prvi put sredstva je dobila i udruga maratonaca Sisačko-moslavačke županije Heroji ne umiru, koji su ove godine u sklopu 47. supermaratona od Kaptola do Kaptola organizirali utrku u Čazmi Čazma Run. Naš cilj udruge je, organiziramo utrke po cijeloj Hrvatskoj, ali cilj kojim mi se bavimo je trčanje memorijala za branitelje po cijeloj Hrvatskoj i svuda gdje se kretao domovinski rat, znači od središnje Bosne i Hercegovine. Tako da ovo nam je jedna velika priča, drago nam je da grad Čazma
uz našeg člana i nadamo se u budućnosti još više članova iz samog grada Čazme, da će biti naši članovi trčati memorijale uz dogovor i dolaskom kod gradonačelnika da pokrenemo jednu, ja kažem, novu priču, trčanje utrke uz utrku koja već postoji, sad ne znam točno koja je, već 30, znači od 47, tako je. Eto, skoro, znači, tako da drago nam je da smo pokrenuli, ali ne samo drago da smo pokrenuli tu utrku, nego što je veliki broj domaćih, oko 30-ak sudjelovalo, što me stvarno iznenadilo, ugodno, a još nisu svi ni došli koji su se prijavili, tako da u budućnosti se nadam još većem odazivu, možda bi, baš pričam, da bi to možda i limitirali na nekih 100, to bi bilo najbolje, jer grad Čazma je, znači, blizu prema od Slavonije i blizu Zagreba, gdje bi moglo biti i 200 ljudi, ali nije nam opet, lijepo je da dođe ljudi, ali do 100-tinjak uz ovu priču koja već je od Zagreba do Čazma, da bi to limitirali i da bi nastavili, jer mislim da ta utrka sama kao utrka ima veliki potencijal. Naravno, cilj je uvijek domaćih što više, sa strane ljudi koji dođu, podrže, malo da dođu da vide i upoznaju sam grad, jer stvarno ja sam se isto iznenadio, grad Čazma je prelijep, ima stvarno prelijepa mjesta što većina možda i gradova nema, a možda na neki način više se, da li medijski ili ne znam, na neki način žele ljude privući u svoj grad. Evo, još jedan put zahvaljujem se gradu Čazmi, gradonačelniku i svima ljudima što su nas podržali i nadam se da budemo još više surađivali još bolje. Prisutnima se u ime braniteljskih udruga obratio dopredsjednik Čazmanske HVIDRA-e, predsjednik Udruge veterana i dragovoljaca Domovinskog rata Čazma i dopredsjednik Županijske udruge Ivica Sever, predloživši da se prije svake sjednice Gradskog vijeća grada Čazme izvede hrvatska himna i održi minuta šutnje za sve poginule i preminule branitelje Domovinskog rata, što je podržao i gradonačelnik Dinko Pirak.